Bosna i Hercegovina je i danas oborila dnevni rekord po broju novih slučajeva zaraze koronavirusom. U posljednja 24 sata potvrđeno je čak 728 novooboljeli. U dijelu zemlje na snazi su i neke nove mjere, a u glavnom gradu se iščekuje novi izolatori. Detalje donosi naš Kenan Ćosić. Upravo tako, Andi, osim ovog rekordnog broja zaraženih u Bosni i Hercegovini, naša zemlja danas bilježi i tužni rekordni broj preminulih od koronavirusa. 20 osoba je preminulo u posljednja 24 sata, od čega 16 u Federaciji i 4 u Republici Srpskoj. Od ovog ukupnog broja, dakle 728 slučajeva u Federaciji, 473 novo zaraženih. Novi slučajevi registrirani su u svim kantonima. Upravo zbog ovog svega što se dešava u posljednjih nekoliko dana, pa evo možemo slobodno reći sedmica, danas i nove preporuke iz Federalnog kriznog štaba. One najvažnije ćemo izdvojiti ovdje. Preporučili su ponovo školskim ustanovama u Federaciji da online, da nastavu vrate u online režim. Također su preporučili i poslovnim subjektima u Federaciji, ukoliko je to moguće, da radnicima omoguće da rade od kuće na online režimu, također slično kao i škole, ali također da omoguće neko klizno radno vrijeme radnicima. Također savjetovali su i da se smanji kretanje koliko je to moguće. Kada je Republika Srpska u pitanju, u posljednja 24 sata koronavirus potvrđen kod još 245 osoba. U Brčko distriktu u posljednja 24 sata novo zaraženih je 10. Epidemiološka situacija je sve teža, poručili su iz Instituta za javno zdravstvo Republike Srpske. Štab Republike Srpske za vanredne situacije zbog svega, kako bi pokušao zaustaviti trend rasta broja novozaraženih u ovom entitetu, uveo je mjeru obaveznog nošenja maske, kao što je to prije nekoliko dana uradio i kanton Sarajevo. Kazna za nenošenje maske 100 konvertibilnih maraka. Evo još nekih izmjena kada je u pitanju Republika Srpska. Ono što podrazumijeva današnji zaključak je to da se dodatno, znači, zabranjuje muzika uživo u ugostiteljskim objektima za smještaj, ishranu i piće. Također, ono što štab donosi, da do 16.11.2020. godine se zabrane i privatna okupljanja u grupama većim od 10 lica, što uključuje prije svega svadbe, krštenja, proslave i druga okupljanja slične prirode. Sa povećanjem broja pozitivnih lica na dnevnom nivou, očekuje se i povećan broj osoba koji će razviti srednje tešku i tešku kliničku sliku, odnosno osobe koje će razviti upale pluća, jednostavni obostrani koji će zahtijevati respiratornu podršku. A nakon analize 628 uzoraka prikupljenih od subote do jučer, dakle od 17. do 19. ovog mjeseca, u kantonu Sarajevo potvrđeno je 135 novozaraženih osoba koronavirusom. Porodičnim klasterima, kako je navedeno prethodno, oboljelih pripada 85 osoba i samoizolaciji su od ranije. U kantonu Sarajevo jedan je smrtni ishod. Na liječenju u izolatoriju kliničkog centra pod Hrastovi u Sarajevu je 59 osoba, 3 su na respiratoru. A sada, s obzirom na ograničene kapacitete pod Hrastova u okviru opće bolnice Abdullah Nakaš, ispred koje se javljamo večeras, počeli su radovi na izgradnji drugog izolatorija u kantonu Sarajevo, a koji bi trebao biti završen, kako nam je danas rečeno, do sredine decembra. Obišli smo danas izolatorij i razgovarali sa odgovornim ljudima u bolnici Abdullah Nakaš, pa evo i pogledajmo i poslušajmo šta su nam rekli. Izolatorij će primiti 44-45 pacijenata, a košta negdje nešto malo preko milijuna maraka. Kako generalno ocjenjujete stanje kada je u pitanju borba s koronavirusom, je u pitanju kantona Sarajevo, posebno opće bolnice? Pa, eto, mi smo spremni, mi čak razmatramo neke opcije u slučaju nekog katastrofičnog scenarija, da poduzmemo neke korake prije nego što bude dovršeno renoviranje ovog. Nadamo se da nam neće trebati, ali da budemo spremni. Pa budemo spremni i za te. Mi ne smijemo u svakom slučaju dozvoliti da pacijenti da ne budu smješteni. Mi to nećemo ni dozvoliti, jer pacijenti ne mogu čekati dok taj izolatorij bude u funkciji. Ali se nadamo da ćemo izdržati sa tim našim zdravstvenim kapacitetima i da nam neće trebati te neke posebne mjere. Doktor Drljević nam je danas, kada smo razgovarali, još jednom jasno poručio, a preko nas i građanima u Federaciji Bosni i Hercegovini, da se moraju pridržavati propisanih zaštita, mjera zaštite, a kako bi se izbjegle
kako je rekao, katastrofalne posljedice. Zaključio je i da bi nepridržavanje mjera ponovo moglo voditi djelomičnom ili potpunom zatvaranju ili kako to popularno volimo reći, lockdownu. Toliko za večeras.